Možete li nam dati neki savjet za ove mladi? Imate li neku poruku za naše gledalce? Ma joj, imalo bi da hoće slušati. I to ste u pravu. Ja, neće plaho, eto, ima i koji hoće poslušati. Ima. Evo, ja i moj kolega ćemo vas poslušati. Eto, super ste mi. Super ste mi. Danas se nalazimo u Suhoj kod Živinica. Našli smo našu gospođu Nenu Šahu koja će nam svašta nešto zanimljivo reći i koja je jako pozitivna i vesela i eto. Hvala. Da krenemo mi polako, je li tako? Može. Evo da čujem ja kako je bilo vaše djetinjstvo, kako je to izgledalo prije, vidimo kako je sad. Vi nešto malo prije rekoste, bolje je bilo, bolje je sad nego što je bilo, je li? Sigurno, sad je djeci dženet. A mi smo, djeca male, nam moraš radit, moraš se brinut malom, svašta nešto. Ali opet meni je to bilo dobro. Pa ja, opet daj meni one dječje godine da sam... A da je ovako, jel? Ja, da je ovako, ne znam gdje bi bila. Vi rekoste, vi ste više voljeli da idete u školu nego da radite. Sigurno, volila sam školu, to je sila jedna. Ali eto, nije otac, kaže, ma kakvi... Znaš kako je rekao mojoj učiteljici, ona njemu rekla, kaže, Ibrahime, ocu bilo ime, Ibrahime, kaže, šteta ti je ovu malu da ne pošalješ dalje u školu, ona tako može završiti velike škole. Kaže on joj, hej, čeka nju motika. I blagosilio me i sad motika. I dan danas. I danas joj kopam i vrda, kolikački je svašta uradim. A 72 godine? A 72 mi godine. A kopate? A kopam sigurno. I hodate brže od mene i od kolege? I ja svud idem. Sa svojim udruženjem idem. Kud god one i ja sa njima, onda subotom se družimo tu. Lijepo nam. One me mešni daju pozitivu. I snage još, jel da? Ja, jest. I tako volim se družit. A nije loše, nije prije bilo. Šta još nije nikom bilo bolje? Jest. Da je bilo nekom bolje, ja bi gledala, ako što rekao, žao bi mi bilo. Onako, svako mi je bilo ko i meni. Ko i danas? Je li danas tako? Nije, bome. Danas ima neki bolje žive, neki slabi. Ali eto opet ko se hoće raditi i borit more. Može se uspjeti, jel da? More ja jednim zavidim što neće. Ja sam do juče imala kravu, ma sve tu radila, muzla i bavila se, sad ne mogu. Najgore ne mogu ići nakon sijena. A prvo valjao kravi sijena. Mogla bi ja i sad nju musti i tamo ono njezno proizvoditi, ali ne mogu sijena ići nakupiti. Dajte vi nama, našim gledalcima, neki recept kako da budemo tako u vašim godinama čili, zdravi, veseli, pozitivni. Znaš kako, ja nikad ne interesuje me nečiji tuđi život, nešto. Samo imam svoj pravac, svoj. Skromna sam, ne volim ni previše da imam. Šta će mi? Ja kad bi imala ko ovi što gledam, neki imaju. Pa ja ne znam koliko ja ne bi naroda pomogla. Nek bude i on dobro. Što da ja sam? Svaka vam čast. Ja sam taki život preživila i živim. Zadovoljna sam, hvala Bogu. Ne fali mi ništa. Imam svoju zlatnu djecu. Kažu, ako zatreba nešto, pomozi. Ćerka mi, nemoj mama da bi nečim bila oskudna. Ne bi ja to njoj rekla. I kad bi falilo ne bi znala. I kad bi falilo ne bi ona men znala. A nema vam supruga da i s njim šta malo popriča? Ne, imao ga, otišao, trebao imao posao do grada i tako. Možda prespije. Možda i dođe, ja. Možda prespije, ja. E, a da mi sad čujemo kako se to ašikovalo prije, kako ste upoznali svog supruga? Kako je bilo? Mi smo bili u selu i viđali se onako i u školi i tako, ono, do noga ko dijete i kasnije. A poslije ja sam mislila, kudalje ću se udati, neću ostati u svom selu. Otac, ne da, ma kakvi, krijući ako s nekim porazgovaraš. I tako onda ja odlučim se mom suprugonu u selu i mi se uzmemo i tako. On je radio neko vrijeme, jedno 15 godina u Konjuhu, u Živinicama. Ne možemo plavo napredovati, ode on na teren i kupimo ovdje zemljište, a mi smo bili gore na Vrsela. Gore ako ste išli kada na Osoje, Suljići, i imao gore izletište, fino gore, vikendice, svašta. E sada mi smo ovdje i centar, ovdje je škola, ambulanta, sve. I mi kupimo i sebi napravimo i tako da smo počeli živati. I koliko ste dugo u braku? Skoro smo i moje članice slavile 50 godina, a sad imao 50, možda i 2 i 3. Od 18 godina. Mašala. I imao više od 50 godina ako smo u braku i to nikad nismo imali problema da se nešto... Znači sluša vas? Malo, super. A vi njega? I on njega. I vi njega, jel? Možda je ovo više. Mi žene uvijek više slušamo, jel? Ja moraju žene više. To je bilo pod prijašnje i da mora. To ne bi. Danas ne mora. Ali eto mi opet slušamo, jel? Ali eto ja kažem i danas i ovijem, ma bolje je slušati i preživi jedan brak nego ići trčkarat. Kućete, na što ćete opet udariti? Tačno. Ja reknem ovijem mladijem, kad ovako počnu šta da jade, nemojte jaditi. Život je sad lijep, samo i vi malo se angažujte, da i vi budete. Tako je. Ja, ne moraš sve gledati na čovjeka. Ima, Boga mi gledaju samo da čovjek. Kako ste, vidite kako danas ovo, da nema ovih telefona, ne bi bilo hama ni ljubavi. Kako je bilo u vaše vrijeme, kako ste se čuli? Lijepo dođe ti na vodu, eto ti odeš uveče na vodu, oj što dol momaka, puno bude dođe i cura, mi tu napravimo, kad ćemo da se saberemo. I tako se upoznajemo i onda dođu za kuću, dašekuju za prozor. Ti rekneš koji da dođe, on dođe. Ali to opet da otac ne znao, sakri. Jel kad dolazilo više njih, nije samo jedan, a? O ja šta je bilo više. Bilo je prije više. Ali opet poštenje na nivou. Nikad nikog nije prstom darnu. Tako je. Jo meni se vala ne sviđao. Cure sjedaju s momcima ukola, odaše, men se to ne sviđa. E to je bilo ljepše prije, jel da? Ma je, zbog vam bilo ljepše i bolje se i poštovalo, a ovako sad oni, hajde opet kako ko hoće. Ja, svakom svačije, jel da? Svakom svačije, ne vereš nikom ništa narediti, to nije. Jest, samo bi posavjetovala bolje i malo povest računa da je. I čuvaš to sve, jel da? Ja, čuva svoju djecu i da su ti kućni odgoj da imaju. Ništa više. Svaka vam čast. Evo kad pričamo o ovim telefonima, što bi rekla ova naša današnja omladina, i mi smo omladina, ali dobro, surfate li? Facebook, Viber, imate li? Samo Viber i ovako poruke. Naučili su vas, to znate? To znam, ja. Neću ja tu da ulazim. I ne treba. Neću, šta će meni to. Ja sam starija osoba, nije tu za mene. Ja samo služim se Viber, pločao se bom. Ugodno koristim. Krediti i mogu pričam. Zove li vas ko na Viber? Pričate li se? Naravno, šćerka, kone. Pa kone, eto, imamo ovdje blizu dobre komšinice i mi se zovnemo na kafu i poruka dođe, hajte na kafu. Eto kako, dobro, dobar je, služi se. Služi, jel da? Ne ima govora. Neka, neka. Neka i ovo, sve ima dobro, samo ne treba pretjerano. Jes, za sve treba imati granice. Sve granice ima, za svega. Tako je, tako je. Evo vidimo ovdje ove nošnje. Čime ste se bavili? Vi, kako rekao ste malo prije, vi ste cijeli život krojili. Ma znaš šta, od mali nogu. Pa kako ste naučili? U mene bila igračka, makaze, konac i igla. I krpice. I onda nije bilo lutke da mi neko kupi. Ja lutku napravim od krpe i na nju opremu i ja se igram. Pa kako ste naučili? Eto sama, pamet moja, izmislim, trebam napraviti lutku, trebam joj noge, ruke, glavu, pa i kosu joj napraviti. I sve, lutka prava. I spremam se sad da napravim, imam od unuke curicu, pa se volim, moju Adnu, i da joj napravim takvu bebu. Ona bi nju volila bolje nek što ima kamaru ovije. Kupuju joj non stop, ali ona bi nu moju najvoljela. Ali eto, nekad ću se zakrenuti da već evo sam radila, naša članca, hajde napravimo djeci, imamo fin kod umjetničko društvo, Suha. Idu ovako djeca svukudaje. I koliko godina ste šili? Pa eto sve od na ruke dok sam bila djevojka, do 18 godina. I kad sam se udala, u mene u jetrve te curice bile 4-5. Jedna joj je umrla, 5 im bilo. I one ružno im se nose, a ja svoj obotalim dimi. I njima napravim haljnice, suknje i ošišam im. One kad odu materi ne može da im pozna. Curice, ja to nije, ali one mene i sad moje te djeverovične vole i paze, eto. I tako da sam ja se naučila i u mene sve kar vidi, kaže, nema govora snaha vrijedna, znaš, i moramo joj kupiti mašinu. I meni je svekar kupio prvu mašinu i jedna mi kona skoro je umrla, ona krojila, starija žena, i ona došla, samo mi jednom pokazala i ona kaže, ti mene zovi kad god šta zabrljaš noš uz mašinu. A vi odmah naučili, od prvi? Nikad meni ona viš nije trebala, samo da ja vidim kako da pokrenim, da učem konac, da to. I ja sam krenula i poderala 4-5 mašina. Posle toga, bogami, ja bila mi nožno prvo, to kad mi je svekar kupio, poslije sam na struju, sve savremenije bolje. Jest, jest. I sad imam i sad jedno tamo dvije u onoj maloj sobi. I danas sve svašta, imam svoje žene koje nose još da im je bluza, one obavezno donesu, ja njima skrojim. Svaka čast. Bume i Josep zaradi. Ja, jest. Pa ja. Dobro dođe, jel da? Dobro dođe, naravno, pa nije mi golema penzija, najniža. Jest, jest. Ali eto, dobro. Radio mi je i u Sloveniji čovjek 1 godinu i pol, pa imamo na tu 1 godinu i pol 50 maraka mjesečno liježe. Kako je to dobro, i sad ljetos poslaše regres. Bože, me sačuvaj, nama leglo 850 maraka, otkud nam to? Kad moja čerka viče, mama, to je tam donešen zakon, tako da od ove godine, svake ćete godine dobio. Rekao da su zdravi i živi, puno godina koji to donio zakon i da uvijek imaju i da dijele. Pa jako ne ima, kome manje. A kaže, samo u kog je najmanja penzija. Mi moramo poslati da primamo ovo za ovu najnižu i eto, od njihor. I tako da smo unišli u taj njihov program. Super. Super nam, imat ću ogrem. Ne moram štedjet, pa ja ovako moram od penzije štedjet. Možemo li mi čuti malo prije nego što smo krenuli da snimamo, vi nama rekao ste nešto, ste pjevali svom mužu za penziju. Kako bi? Ba ja, on bio u Hrvatskoj kad su ga penzionisali, Periso Kiču. I sad na komisiju tamo kad se ode, sa 50 godina starosti možeš ići u penziju. Ono, rato njega pošalju u kući. Ništa nismo imali, nikakvog primanjama, i on je bio i živ. Živili sa mojom kravom i mojim ovo što ja šijem. I kasnije njega pozovu odozda da je stekao pravo na mirovinu i on ode i predao papira i počnemo primat. I tako da je kad je došao, on njem je bilo drago, on je stavio zakovu ekserom na kuću i pustio muziku, a u mene bila sestra ta bolesna, što sam vam pričala mlađa. Ja od nje iđem, žao mi, razmišljam kako mi je ta sestra bolesna. I dolazim ja kući, šta vam je bolan, što ste ovoliku muziku pustili? Ne znam što i viče, u mene je veselje, ja sam dobio rješenje za penziju. Ma nek si bolan, smanji muziku, ja, mene utuši, ono, žao mi sestre. Smanji on to i noš. Kasnije došao jedan čovjek da ja vidim šta je kod vas bila onoliko muzika, 1/8, ovo znači Žizić. Rekao oni, dobio mi čovjek penziju, dobio rješenje, pa mu drago, slavio. Kaže, ja kaže, a ja misli, on se oženio da vidi mlade, pa rekao, evo mlade. Rekao oni, kaže, pa kolika mu je penzija? Pa kolika je, daje, neka dugo traje. Ja njemu. I tako, eto, da je Bog dao da, evo, prima od 1999. počeo. I vidiš, ovo je sad 2021. To je više od 20 godina, ona zafrkao im je, naprimu se. Neka je, ja. A radio je, bio je vrijedan, ne mogu reći, bio je vrijedan. Radio je na poslu i onda posle je i privatno radio ovako da smo uzdizali i djeci pomagali. Pa ja pomogli sinu, sin mi radiju kad se utuzli, pa da i on imao kuću, pomognemo mu, pa tako čerki. Ja sam zadovoljna, dobro i nama. Sad smo sami u ovoj kući. Da mi je ko, ali nekad ne imaš djece više, gotovo je. Imate li unučiće? Koliko imate unučića? Pa samo je, imam ja 4, kao od čeri 2 sina, a od sina i čerku. E sad njegova čerka se udala, imam od nje 2 zlatnije pravunčade. Mašala. Adnu i Adija. Mašala. Eto, volim i. Jest. Hoćete li kome prenijeti ovu ljubav? Da šije? Ima li neko volju da šije od njih? Ako vjeruješ, ova mala sad od unuke, više nego njezna mati, a njeznu mater, unuku, sve je zvala od samom, slabo nije interesovala. Prenijela sam na čerku i čerka mi zna. A, zna i ona? I ona zna, sve dok nije otišla u Sloveniju, posluživala onda u mali svakom i sebi. I sad viče, i tam kupila, rekao, ne mereš ti bez toga matiti. Kupila tamo se, viče, trebao mi djeci potkrati pantole, nešto hoću da prešim, nešto se isporilo, moram, i ona kupila sebi tam. A mene ovdje dala svoju što imala i moja, ja sad imam 2 tamo, uniđem kad hoću zakoju. Znači, mogla bi i ova praunučica. Sad ona mala, ništa joj drugo ne prestaje, zove mene Tajo. Tajo, daj mi makaze, koje su moje, ona tam zna koje smije uzeti makaze, ne smije, ne moje što ja krojim, ima jedne manje, ona, koje su Tajo moje, i ona uzme i ona kroji vas, da on će ona, a ja je pratim kako, ona se, kako makaze viča i ona usnama, reko, bit će krojačica. Prati i usnama, ono kako makaze. Mogla bi zavoliti. Mogla bi, zavolila je već. Već ja i dođi, moram ja nešto što bilo njoj sašli da ona ponese svojim lutkama. Možete li nam dati neki savjet za ove mladi? Imate li neku poruku za naše gledalce? Ma joj, imalo bi da hoće i slušati. I to ste u pravu. Ja, neće plaho, eto, ima i koji hoće poslušati. Ima. Evo, ja i moj kolega ćemo vas poslušati. Eto, super ste mi. Eto, hajde, ne imam šta drugo, samo poručila bi im da budu solidni, fini, da ne budu problematični, eto, to je najbitnije. Nema ništa gore kad je problematično dijete. To je teško roditelj. Ovako da fina djeca budu, da mi što imamo ovdje što nam dolaze igrat, pa to su djeca zlatna. Kaže naša članica, to su moja djeca. Ona nije tako uživa i što vi slušaju. I vi da vas Allah nagradi, da budete sretni kad ste posjetili. Hvala vam. Nema na čemu, hvala vama. Imate li neki recept za brak? Za uspješan brak? Za uspješan brak mora se slušati. Jel da? Jes, Boga mi, mora se slušati. Jest, jest. Da ti šta, pođi, sad ja stara kad bi nešto pošla što ne valja, to bi sačas bilo. Jest, jest. A kamoli mlada, ali eto. Sad je drugčije, ženske osobe i one imaju pravo, imaju posao, imaju plod. Evo u mene sad kod unuka žena radi, on radi, ona. Baš je briga, ona hoće da i on ju sluša. A ja kažem, slušaj sine, valja. Valja i ona ti donese platu koji ti. Jest, Boga mi, čuli se. Nema neki ona odmori. Treba biti uzajavno. Ja sam realna, ne vučem nikad nikom pogrešno. Nek se slušaju, nek se paze i to. A ne miješam mi se, ne mora i mene valo ništa. Nek slušaju jedno drugo, jel da? Oni jedno drugo nek slušaju, a meni ne treba ništa. Hvala vam puno. Ja sam zadovoljna. Hvala i vama koji ste došli. Nema na čemu, Boga mi, rado smo mi došli. Eto, i da Bog da mi uvijek bili tako veseli i pozitivni. Ja, do kraja života. Tako je. I živjeli još puno godina. Pa eto, da se bude, samo da se mora sobom. Jest, tako je. Kad ne mere, zna, dragi Allah, kad treba roba i oduzeti i kutarsati. Jest. Jest, Boga mi. Ja sam takva osoba, optimistična, mislim. Ne bi želila da me neko uslužuje i da je bolje i se riješiti. Ali eto, opet... Neka, nemojte misliti o smrti. Ne mislim, uopšte ne mislim. Mene muž već straši nešto malo, ako ga šta zaboli, on me šništa, a ja njem dam pozitive, ma kakvi, ne misli o tom. Tako je. No, Bog kad će riješiti roba svog. Jest. Nemoj se ti to. Hvala vam još jednom. Eto i vama. Eto, dragi moji, čuli smo i Šahinu priču, pozitivnu priču, veselu priču. Dakle, ja bi mogla da savjetujem našim gledalcima samo da se ugledaju na vas. I da budu takvi. I neće vam nikad ništa biti teško, ni mrsko, ni problem. Samo budite optimistični, pozitivni, a ja vam naravno šaljem veliki pozdrav.